Ne sudi čovjeka po njegovu znanju, već po tvrdoj vjeri i ljudskom držanju. Ako ti obeća, pa riječ održi, vrijednost mu odrediti ti nisi u stanju. Niko nije zavirio otkad ovaj svijet posta za sudbine zastor, mada kušalo je ljudi dosta. 72 ljeta, danju, noću ja razmišljam, ali ništa ne doznah, neriješena tajna osta. Jedanput mi slavuju bašću doliječe, kad se vino pilo i cvalo cvijeće, pa zapjeva svojim jezikom: zapamti, život koji prođe, vratiti se neće. Kad jednom na zemlji ne bude nas, svijet će biti svijet. Kad nam se izgubi trag i glas, svijet će biti svijet. I prije nego smo bili mi, svijet je bio svijet. I nama, kada kucne zadnji čas, svijet će biti svijet. S plemenitim i mudrim prijateljstvo veži, od hulja i luda 1000 milja bježi. Dade li ti pametan otrova, popij ga, za nektarom iz ruke prostaka ne teži. Bez moje sam privole na svijet došao i na njemu život u čudu gledao. Protiv volje idem, dakle, što je svrha dolaska, odlaska, ja bih rado znao.